Istarski predstavnici ovog vikenda u trećoj nogometnoj ligi Zapad upisali su 3 remija, 1 pobjedu i 1 poraz. Jedini koji je osvijetlio obraz istarskog nogometa je Rovinj, koji je autogolom Pirića stigao do vrijedna 3 boda. Uljanik je vodio do 82. minute protiv Pomorca, a onda je Matković zabio zgoditak za podjelu bodova. Do bodova ovog puta nisu stigli igrači Plave Legije iz Pazina, bolje je u srazu bio Cres sa 3:2. Buje su na gostovanju Novom Vinodolskom susret završili bez zabijenog, ali i bez primljenog gola, a na jednaki način okončan je i istarski dvoboj Medulina i Rudara. Od ostalih susreta Neha je savladao Crikvenicu sa 3:2, dok je Kraljevica bila bolja u Viškovu s rezultatom 0:2. Forma Rovinjaca je besprijekorna, a to dokazuje i trenutno stanje na tablici. Okruglih 40 bodova, odnosno 6 više od drugoplasiranog Uljanika, zalog su za veliki uspjeh ove sezone. Na trećem je mjestu Vinodol sa 30 bodova, a bod manje ima Nehaj na četvrtoj poziciji. Sredinu tablice drže Pomorac, Kraljevica, Pazinka i Halubjan, koji su se smjestili unutar 4 boda razlike. Cres je na 9. poziciji sa 19 bodova, dok su 17 skupili Rudar i Buje. Posljednje 3 momčadi su naprijed Medulin i Crikvenica. Rudarov Juričić i dalje je na prvoj poziciji sa 11 zgoditaka, odnosno jednim više od Matkovića iz Pomorca. Tomac se smjestio na 3. mjestu sa 9 golova, Simeunović ima 8, dok su 7 puta protivničke mreže tresli Mendrila, Buršić i Vukilić. U idućem kolu istarski predstavnici imaju teške zadatke. Upisati 3 boda pokušat će na svom terenu Medulinci, u goste dolazi Pomorac iz Kostrene. Buje dočekuju lidera prvenstva iz Rovinja, a još jedan istarski nogometni klasik vidjet ćemo u središtu Istre, gdje kod tamošnje Pazinke dolaze brodograditelji iz Pule. Od susreta iz susjedne županije Kraljevica će ugostiti nogometaše Vinodola, senjski Nehaj putuje u Hreljin, dok će Cres nakon pobjede u prošlom kolu isto pokušati učiniti i u Crkvenici. Spomenimo i kako na zelenice dolazi Halubjan, a kako iz svoje perspektive vidi ovaj susret pitali smo Valentina Stepčića. U subotu nam dolazi jedan kvalitetan protivnik koji je iznenadio visokom pobjedom protiv Buja. Mi igramo doma, u dobrom smo zanosu i poraženi smo samo jednom u 8 utakmica. Nadam se našoj dobroj igri i očekujemo 3 boda. Istarski dvoboj Medulina i Rudara odigrao se u sklopu 16. kola 3. nogometne lige Zapad. Na Mutilu su predvođeni kapetanom Kurtićem stigli igrači Franka Čupića, dok je Blaž Bugarin izveo vrlo jaku postavu u namjeri da osvoji 3 boda. Ipak tvrda utakmica na kraju je bez velikih izraženih prilika završila podjelom bodova. Prvo poluvrijeme nije ponudilo nikakva uzbuđenja, pa odmah selimo u drugih 45 minuta utakmice. Najbolji strijelac lige do svog je 12. zgoditka mogao stići u 49. minuti nakon udarca s ruba kaznenog prostora koji završava preko gola. 4 minute kasnije zaprijetili su Medulinci. Dalekometni pokušaj Bernarda Agaja na trenutak je svima zaustavio dah, no lopta, kao i u prethodnom pokušaju, završava iznad vrata. Na prvi udarac u okvir od strane žuto-crnih čekali smo do 65. minute susreta. Kurtić je očistio opasnost nakon prodora po desnoj strani, a lopta je došla do Blendija Agaja koji šalje za Lekaja, a udarac brani Paolo Blažina. 2 minute kasnije prvi udarac u okviru strane zeleno-crnih, još je jednom u prilici bio napadač Juričić, ali na pravom je mjestu Patrik Laganis i to je sve od ove utakmice. U idućem kolu gledat ćemo susret Rudara i Halubjana na zelenicama, dok će Medulinci igrati još jednom na svom terenu, ovog puta dolazi Pomorac iz Kostrene. Pobjedom od 3:1 protiv Nehaja na svom terenu, nogometaši Pazinke stigli su do četvrte prvenstvene pobjede i motivirani otputovali na susret protiv Cresa. Bila je to prilika za revanš nakon poraza u 3. kolu kada su Otočani u Pazinu slavili s minimalnih 1:0. No, Cres se pokazao kao tvrdi orah i u utakmici s 5 golova na kraju uzeo 3 boda. Mi ćemo izvještaj odmah na početku otvoriti pogotkom. Emanuel Iskra u 8. minuti pogodio s 30 metara nakon loše reakcije gostujuće obrane, ali i slobodnog gola nakon istrčavanja Mendikovića. No, slavlje nije dugo trajalo. Samo minutu kasnije, Doni Tanković poravnao je rezultat bombom u lijevi kut sa 16 metara.
Potpuni preokret mogli smo vidjeti već nakon nekoliko minuta igre, ubacivanje iz kuta, a pokušaj glavom završava preko gola. Zanimljiv trenutak vidjeli smo nakon pola sata igre, obrana Pazinke još je jednom pogriješila, a Goran Krneta odmah je pokazao na bijelu točku. Okić je snažno tukao, a lopta prolazi pored vratnice, ostaje 1-1. Naleti domaćih nisu se zaustavili, pa smo do poluvremena upisali još dvije velike prilike. Prvo je napadač Crnih iz neposredne blizine nakon prizemnog dodavanja neshvatljivo promašio okvir gola, da bi nakon prekida udarac Tarabokija odlično obranio Mendiković. Drugi ćemo dio, baš kao i prvi, odmah otvoriti s goditkom. Ranije spomenuti Taraboki ovog puta izlazi kao pobjednik, a svakako treba zahvaliti Mendikoviću koji mu je poklonio priliku za gol. Do 3:1 Cres je mogao doći i u ovoj prilici, ali Mendiković, odlično postavljen, sprječava novi zgoditak. Selimo na lijevu stranu terena, igrači Pazinke odigrali su lijepu akciju, ali i Cres ima svoga duta na vratima. Marko Šušak brani snažan udarac. Dugom loptom za kapetana Jusufija započela je akcija Cresa, a istom igraču Mendiković hvata živu loptu. Upravo spomenuti vratar držao je svoju momčad u igri, pa i u ovakvom pokušaju Cresa odlično reagira. Ipak Mendiković ništa nije mogao u 86. minuti. Smolčić je izbio na lijevu stranu nakon dodavanja Jusufija i poentirao za 3-1. Do kraja susreta Pazinka je smanjila zaostatak preko Maružina u 89. minuti nakon odlično odigrane kontre, no više nije bilo vremena za potpuni povratak u igru. Iduće kolo Pazinka će biti domaćin istarskog nogometnog El Klasika s brodograditeljima iz Pule, dok će Cres otputovati u Crikvenicu kod posljednje momčadi prvenstva. Selimo u četvrtu nogometnu ligu skupine Rijeka. Funtana je u Bakru izgubila 3 boda golom Ercega u 85. minuti susreta, a isto možemo reći i za Mladost iz Fažane, koja je na svojoj olivi u istarskom derbiju protiv Banjola bod imala u rukama do sudačke nadoknade kada mrežu trese Damjan Gerlić. Žminj je u susretu protiv Otočca pretrpio 10. ovosezonski poraz, a bez bodova je iz dvoboja protiv Kvane izašao i Umag. Od ostalih dvoboja, Lovran je s minimalnih 1-0 pobjedio Lokomotivu, Novalja je bila bolja od Gospića s 3-0, dok je Omišalj na gostovanju protiv Drage slavio sa 0:2. Na tablici prvi je i dalje Omišalj sa 39 bodova, odnosno jednim bodom više od odlične momčadi Banjola na drugom mjestu. Ekipa sa sjevera Istre drži treću poziciju sa 30 bodova, odnosno jednim više od Novalje na četvrtoj, te 2 više od Funtane na 5. poziciji. Otočac drži 6. mjesto sa 27 bodova, Lokomotiva je 7. sa 24, dok je Borac 8. sa 19 bodova. Između Klane na 9. te Žminja na 12. mjestu smjestili su se Gospić i Mladost iz Fažane, a razlika između ova 4 kluba je 4 boda. Posljednje 2 ekipe su Draga i Lovran. Ahmad Šarbini predvodi ovu tablicu sa 15 golova, no slijede ga sa 2 gola manje njegov klupski kolega Pretenjača te Pičuljan iz Lokomotive. Marko Lepinjica i Žminja jedini se našao na ovoj tablici od istarskih predstavnika, a gol manje imaju Župan iz Novalje te Ostović i Čačić sa 9 golova. U idućem kolu gledat ćemo 2 zanimljiva istarska dvoboja. U Magi i Žminj susreću se na sjeveru Istre, a obje ekipe u ovu utakmicu ulaze željni pobjede zbog poraza u prošlom kolu. Banjole će pak na svom terenu dočekati Funtanu, dok će Mladost iz Fažane otputovati u Otočac.
Spomenimo i kako će Omišalj ugostiti Borac, Draga će igrati protiv Gospića, a Novalja protiv Lovrana. Zaključno, Lokomotiva igra protiv Klane. S obzirom na važnost dvoboja Banjola i Fontane, kojeg ćete moći pratiti u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu, svoje su najave dali iz oba tabora. Očekujem jako kvalitetnu utakmicu, punu tempa. Svakako bih istaknuo ekipu Banjola koja igra brz nogomet, ima jako brzu i opasnu tranziciju, odličnu igru u zadnjoj trećini terena, a imaju i kvalitetnog trenera koji godinama radi odličan posao. Nama su ozlijeđeni Andreja Banić i Robert Vlizlo, svakako dva igrača koja bi falila svakoj ekipi u ovoj ligi. K tome moramo dodati i dva igrača sa tri žuta kartona. To su Matej Vladišković te Marko Vlahović. Atmosfera u ekipi je odlična, dobro smo krenuli u ovaj proljetni dio, nadam se nastavku tog pozitivnog niza bez poraza. Svakako očekujem otvorenu kvalitetnu utakmicu, vjerujem da nećemo razočarati publiku. Raspoloženje u ekipi je odlično, svlačionica nikada nije bila bolja. Imali smo malih problema sa ozljedama, ali sada smo kompletni uz izuzetak dva važna igrača. Poštujemo protivnika, ali mi imamo svoj cilj, a to je jedno od prva tri mjesta. Protivnik je uvijek neugodna ekipa, mladi su i poletni i doista spremni. Opasni su po krilnim pozicijama. Očekujemo puno gledatelja, fer i korektnu utakmicu. Neka bolji pobijedi. Žminj je nažalost u posljednje tri utakmice dove upisao tek jedan bod i nalazi se na 12. mjestu tablice. Momčad je to puna kvalitetnih pojedinaca, no ovu sezonu jednostavno ih ne ide. Takav negativan trend nastavio se i protiv Otočca, ekipe koja je u trećem kolu također upisala pobjedu protiv Žminja. Ipak domaćin bolje ulazi u susret, a nakon pola sata igre vidimo konkretnu priliku koja preko Beriše nije pronašla put do mreže gostiju. Pred kraj prvog dijela pokušao je najbolji strijelac domaće momčadi Marko Lepinica, ali niti njegov pokušaj ne pogađa okvir gola. Drugi dio ponovno Lepinica stupa na scenu. Bio je to pokušaj koji je mogao zatresti mrežu, ali ipak ostaje 0-0. Lepinica je imao svoj dan, ali nije bilo dovoljno preciznosti u pokušajima savladavanja Krznarića na vratima Otočca. I onda nogomet, kakav jest, pokazao je što znači kada ne iskoristite svoje prilike. Plecić je iz jednog udarca na cijeloj utakmici uspio savladati Vujicu i to će se u konačnici pokazati kao ključni trenutak susreta. Do kraja dvoboja, Žminci su nastavili pritiskati, ne bili postigli pogodak. Pokušali su tako Batel u 63. minuti. Zatim je i Marko Lepinica u dva navrata imao šansu zabiti pogodak. Prvo u 73. minuti, a potom smo upisali i ovaj završni pokušaj pred kraj susreta u 88. Niti jedan od pokušaja nisu savladali Krznarića i počelo je veliko slavlje na klupi gostiju. Domaćin će tako novu priliku za izlazak iz negativnog niza tražiti protiv Umaga u istarskom derbiju, dok će Otočac na svom terenu dočekati još jednu istarsku momčad, dolazi Fažanska mladost. Prošlog je vikenda najviši rang županjskog prvenstva ponudio 14 golova u 6 susreta, odnosno malo manje od 2,5 zgodinka po susretu. Na pulskom Tivoliju Veli Vrh je ugostio igrače Zorana Peruška i u zanimljivom susretu na svoj kon donio jedan bod. Rabac je na Mestalji dočekao igrače iz Potpična koji su slavili s rezultatom 0:2. Još jedan remi završio je na Suhači, Adrian Beriša donio je bod svojoj ekipi golom u 86. minuti dvoboja. Štinjan je pak bio bolji od Vrsara u vrlo važnom susretu, završilo je 2:1. Trećim remijem s rezultatom 1:1 okončana je utakmica u Vinežu, gdje je tamošnja Iskra zaustavila Ližnjan u pobjedama. Konačno, mladost iz Rovinjskog sela stigla je do pete pobjede u prvenstvu, nastradala je Marčana s 2:1. Unatoč remiju sa Iskrom, Ližnjan i dalje drži prvo mjesto s 35 bodova, ali se zato Štinjan vratio sasvim blizu na samo bod razlike. Na trećem su mjestu sa Vičentini, dok je Vodnjan na četvrtoj poziciji s jednakim brojem bodova kao i Smoljanci Sloboda. Marčana i Dajla imaju 27 bodova, a jedan manje ima Vrsar na sedmom mjestu. Iskra i Istra iz Pule skupili su 24, odnosno 23 boda. Po 17 bodova imaju Potpičani Mladost, dok je Veli Vrh remijem u ovom kolu došao do 12. prvenstvenog boda.
Posljednje dvije momčadi su Rabac i Montić. Trešnjić i dalje drži prvu poziciju sa 16 goditaka, dok je Marin Sić iz Vodnjana stigao do 12 golova. Na trećem mjestu Ližnjanac Kontošić uz 10 golova, a po 9 imaju Birkić i Šnur iz Marčane te Urošević iz Ližnjana. U idućem kolu na Sohaču dolaze igrači Velog Vrha, dok će na Fortinu Istra ugostiti momčad Dajle. Zanimljiv susret svakako nas čeka u Vrsaru, gdje će istoimeni domaćin ugostiti Vodnjance. Montić će pak nakon vikenda pauze na svoj teren istrčati protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela, koje je u uzlaznoj formi. Marčana će gorak okus poraza iz prošlog kola pokušati isprati protiv Rapca. I Potpičan traži nove bodove nakon pobjede, ovog puta do nova 3 boda ide protiv nogometaša Iskre. Za kraj smo pustili pravu poslasticu, susret prvo i drugo plasirane ekipe, odnosno Ližnjana i Štinjana. Pa poslušajmo kako su ovaj derbi najavili treneri iz oba tabora. Očekujem pravi derbi jer igraju prva i druga ekipa na tablici, a puno gledatelja će sigurno gledati pravu, fair i korektnu utakmicu. Mi se spremamo kao i za svaku drugu utakmicu. Igramo napadački i atraktivno već treću sezonu te smo u samom vrhu prvenstva, što pokazuje našu kvalitetu. Nemam riječi kako bi opisao raspoloženje u momčadi od početka prvenstva. Takvo zajedništvo i klapu odavno nisam vidio i doživio, tako da slobodno mogu reći da je to u stvari naša najveća snaga. Ovakve utakmice same po sebi imaju veliku težinu, pa očekujem da će se voditi velika borba na sredini terena i mislim da će bliži pobjedi biti onaj tko tu dobije prevlast. Mi smo svaku utakmicu do sada išli na 3 boda i lagao bih kada bih sada rekao nešto drugo. Maksimalno cijenimo protivnika koji ima puno kvalitetnih igrača i iskusnog trenera koji ima bezbroj ovakvih utakmica, ali nama je jedini cilj konačno zasjesti na vrh tablice. U kadar nam se vraćaju Trešnjić, Jelenić i Benčić, svi su dečki maksimalno motivirani i svi skupa jedva čekamo nedjelju. Dvoboj koji je okupio veliki broj gledatelja održao se na Tivoliju između dvije sjajne momčadi, Velog Vrha i Vodnjana. Kakva je snaga Vodnjanaca vidjeli smo u savršenoj prezentaciji protiv Štinjana prošlo kolo, no nitko na brežuljak Pule ne dolazi kao izraženi favorit. U utakmicu su otvoreno garda ušle obje ekipe, a to je ponudilo brojne prilike na jednoj i drugoj strani. Već u četvrtoj minuti utakmice pišemo prvu priliku. Ubacivanje iz kuta, obrana naranđastih čisti, ali tek nakratko jer mlada nada gostiju Ivan Mošnja puca. Lopta dolazi do Matoševića koji uz malo poteškoća ipak hvata loptu. Sjajna akcija u 11. minuti, odlično odigrana kontra, Šimićević i Miloš griješe, a to naravno koristi Luka Ilinčić i dovodi svoju momčad u vodstvo. Desetak minuta kasnije domaći su ponovno zaprijetili. Malo je nedostalo u ovoj šansi da Ilinčić ponovno zabije pogodak. Mrežu je pogodio, ali s vanjske strane. No, stvari su se na terenu uskoro preokrenule. Vodnjan je proigrao i to je u sudačkoj nadoknadi prvog dijela rezultiralo izjednačujućim pogotkom iz kornera. Na pravom mjestu bio Marjanović. Ovaj je pogodak dodatno podignuo Vodnjance koji su u drugom dijelu podigli tempo igre. Tako već nakon nekoliko minuta igre pišemo priliku. Još je jednom za Velovršane korner mogao biti koban, nedostajalo je ipak preciznosti od strane Sića. Uslijedila je potom dvostruka prilika nogometaša Vodnjana. Topić za Sića, ovaj iz okreta puca, Matošević paradom brani, a u ponovljenom pokušaju nije bio precizan Šimićević. Nije se stalo samo na tome, gosti su nastavili pritiskati. Lijepa kombinacija iz prekida kada su svi očekivali izravan udarac, no Vodnjanci kombiniraju na desnoj strani i lopta završava iznad gola. Domaćin je svoje prilike strpljivo čekao, a jednu takvu pokvario je Tomislav Čajo svojom obranom u 80. minuti susreta. Pomenimo i kako je Zoran Peruško u prvih 11 priliku dao mladom Eriku Milošu koji je izašao na poluvremenu. Naravno, nije moglo proći bez spornih situacija, puno negodovanja izazvala je ova situacija kada je pao Edi Topić, no Karlo Terković pustio je nastavak igre. Veli Vrh je minutu kasnije zaprijetio iz dvije prilike. Prvo, vrlo neugodan udarac iz prekida kojeg je Čajo uslijed direktnog sunca u njegove oči uspio obraniti, a potom ovaj sjajni vratar ostaje miran i u ponovljenoj šansi naranđastih. Zadnju priliku na utakmici za potpuni preokret imali su Vodnjanci u sudačkoj nadoknadi, no polukontra Sića i Halitija završila je udarcem iznad okvira gola.
U konačnici otvorena borba s obje strane završila je, složili su se mnogi navijači zasluženom podjelom bodova. U idućem će kolu do pobjede Vonjan probati stići na teškom gostovanju u Vrsaru, dok će Veli Vrh također odigrati zahtjevnu utakmicu u Savičenti. Na Fortinu su se u sklopu 16. kola prvenstva najvišeg ranga županijskog natjecanja susreli domaći Štinjan i gosti iz Vrsara. Prije početka utakmice iz oba su tabora najavili lov na 3 boda, a osobito je bio motiviran domaćin nakon što je u prvom međusobnom dvoboju prošle polusezone izgubio u gostima od spomenutih Vrsarana s minimalnih 1-0. Prvih pola sata igre nismo izdvojili puno prilika, a onda je u 32. Šistov pokrenuo akciju, dodao za Preočeca, a dobro poznatom imenu istarskih travnjaka udarac je obranio Stipanov. 4 minute kasnije zaprijetio je Vrsar preko Pavišića, kojem udarac s 25 metara brani domaći Ivan Dragun. Prije 15-minutne pauze gosti su mogli stići do gola preko Štifanića nakon ubacivanja u kazneni prostor, no nedostajalo je ipak preciznosti u ovom pokušaju. Nastavak utakmice otvaramo penalom za Štinjan. Jugovac je srušio domaćeg kapetana, a Sandi Orbanić odmah pokazao na bijelu točku. Livaja je Panenku promašio, ali je zato Šisto pokazao kako se to radi i atraktivno poentirao za 1-0. Samo 3 minute trajalo je vodstvo crveno-crnih. Žužić je ušao na poluvremenu i trebalo mu je 5 minuta igre za zabiti pogodak. Ubojita polu kontra za prekrasan pogodak i rezultat 1-1. No, ako ste mislili da je tu kraj lijepim akcijama, pogledajte samo ovo fantastično spuštanje za Ramadanija koji ispod Stipanova pronalazi put do mreže gostiju. U 73. minuti domaćin je imao priliku zapečatiti sudbinu Vrsara, no lopta prolazi tik uz vratnicu. Pucao Jan Grahovac. I onda, naravno, u ovakvim derbijima sporna situacija. Igrala se 85. minuta susreta, obrambeni igrač Štinjana pada preko lopte, a gosti traže igranje rukom. Igra se ipak nastavlja dalje. To je naravno dodalo ulje na vatru i ovako užarene atmosfere zbog čega Štifanić nepotrebno reagirao i zaradio drugi žuti karton. Time ćemo završiti ovaj sažetak. Štinjan je tako uzeo važna 3 boda te se okreće idućem kolu u kojem ga čeka derbi protiv Ližnjana. Vrsar će pak na svom terenu odigrati još jedan težak susret, dolazi momčad iz Vodnjana. Rabac, nažalost, ove sezone ne igra na način kako smo od ove sjajne ekipe očekivali. Pad u formi je evidentan, a postao je zato tračak nade da se protiv Potpična na svom terenu mogu uzeti bodovi. No gosti su stigli motivirani i željni berbe bodova, što su u konačnici i ostvarili. Prva šansa na utakmici dogodila se u 13. minuti. Patrik Pincin, ponajbolji igrač Potpična, izbio je pred Katičića koji odličnim postavljanjem sprječava zgoditak. Isti je igrač zaprijetio 20 minuta kasnije topovskim udarom s ruba kaznenog prostora, no Katičić još jednom izlazi kao pobjednik. Tražio se ovdje i 11-terac, no glavni sudac samo je odmahnuo rukom. Treća prilika zeleno-crnih ovog puta nije bila sretna. Cijelić je u 45. lukavo pokušao pogoditi polulobom daljnji kut. Ostaje 0-0. U nastavak utakmice gosti ulaze puno bolje, pa upravo Cijelić u 57. minuti napokon uspijeva matirati Katičića. Ovaj predivan pogodak vrijedi pogledati još jedan put. Nemile sportske scene viđene su u 71. minuti, pocrvenio je Celestin nakon neopreznog starta i to je bilo jasno da će Rabac vrlo teško vratiti se u igru. Točku na i ove utakmice postavio je Fejzić u 93. minuti kada je potpuno sam prepušten na drugoj stativi. Potpičan je tako stigao do 5. pobjede u prvenstvu, a priliku za nova 3 boda imaće ovog vikenda protiv Iskre na svojoj Dumbrovi. Rabac u nedjelju putuje u goste, dočekuju ga nogometaši Marčane. Momčad koja je prvi dio sezone imala dugi niz nepobjedivosti te izrasla u zrelu ekipu punu sjajnih pojedinaca stigla je u okviru 16. kola na Suhaču kod Smoljanci Sloboda. O domaćinu ne treba trošiti puno riječi, njihova kvaliteta je neupitna i zato je ovaj sraz pobudio veliki interes u nogometnim krugovima.
Domaćin je već na samom početku dao do znanja da ide na pobjedu, pa priliku pišemo u petoj minuti preko Matije Mišana iz okreta. Uskoro je zaprijetila Istra, bilo je to u devetoj minuti, ali nije to ozbiljno ugrozilo domaći gol. Centrirao je Dabić, a visoko u skoku bio je Adrian Berisha. Isti igrač, glavni je akter i u 17. minuti nakon ubacivanja iz kuta, ali niti ovog puta nema dovoljno preciznosti. No zato Teo Krajcar pokazuje kako biti na pravom mjestu u pravo vrijeme i zabija u 24. minuti za 1-0 nakon slabe reakcije gostujuće obrane. Drugi dio otvaramo još jednim pokušajem Krajcara, a zanimljivo je primijetiti da se s mogućnošću dalekog ubacivanja iz ruku potpuno mijenja koncept dolaska do gola protivnika. Mišan, ovog puta Mauro, zaprijetio u 71. minuti slobodnog udarca, Alen Mahmutović hvata loptu i čuva svoj gol. I onda ključni trenutak za goste u 86. minuti. Jedno na izgled bezopasno ubacivanje od sjeda na nogu Adriana Berishe koji zakucava u danji kut za veliki bod u gostima. Iduće kolo sa Vicentini na svom terenu igraju protiv raspoložene ekipe Spulskog Tivolija, dok će Istra nošena ovim pozitivnim rezultatom dočekati momča Dajle. I Mladost i Marčana u prošlom su kolu remizirali protiv svojih protivnika i zato je njihov međusobni susret bio vrlo važan, ne bi li se vratili na staze pobjeda. Podsjetimo, u prošloj su utakmici tijekom zimske polusezone Marčanci slavili s 4-0, što je po mnogima bila naznaka da će i ovog puta ostvariti uspjeh. No, Mladostaši su se pokazali kao tvrdi orah i u uzbudljivoj utakmici uzeli 3 boda. Prvi su zaprijetili domaći igrači nakon kratke kombinatorike na polovici Marčane, dalekometni pokušaj na najbolji način zaustavio kapetan Pletikos. No, crveni su se brzo organizirali i krenuli u napad, jedna duga lopta u 16-terac bijelo-plavih stigla je do Šterpina koji hladnokrvno pogađa mrežu za 0-1. Domaću momčad to nije obeshrabrilo, pa su samo 6 minuta kasnije stigli do izjednačujućeg pogotka. Precizan je bio Gjorkinovski, savršenim pogotkom u lijevi kut gola u stilu Arijana Robena. Nanjušili su domaći igrači krv i bacili sve karte u napad, a to im se isplatilo u 38. kada svoj drugi zgoditak zabija Gjorkinovski i postavlja, pokazat će se konačnih 2-1. U drugom poluvremenu upisali smo po jedan pokušaj na svakoj strani. Prvo su gosti u 55. bili blizu izjednačenja, no sudac je i tako pokazao nedozvoljenu poziciju. Da bi domaća momčad mrežu zatresla na vrlo atraktivan način, ipak i u ovoj situaciji podigla se zastavica pomoćnog sudca. Bio je to treći poraz Marčane u prvenstvu, a priliku za povratak pobjedama imat će u idućem kolu protiv Rapca na svom terenu. S druge strane, Mladostaši odlaze kod Fenjeraša prvenstva u Montić. Pobjeda Ližnjana u trećem kolu 3-0 na svom terenu zasigurno igračima Fatosa Hođe bila velika motivacija da u ponovljenoj utakmici osiguraju 3 boda i tako se osvete za poraz. No, nasuprot njih, bila je vrlo dobra momčad Zorana Moravca koja je strčala u vrlo jakom sastavu. Već nakon 5 minuta igre pišemo dobru priliku Ližnjana. Edi Ljubas lijepo se izvukao na lijevu nogu i uputio udarac kojeg odlično brani Osmić. Samo 5 minuta kasnije, sporna situacija u kaznenom prostoru gostiju kada se tražilo igranje rukom, a Daniel Starčević pokazuje da se igra nastavlja. Puno je protesta izazvala i ova situacija kada se poništio gol Ližnjana nakon dosuđenog prekršaja nad vratarom domaće ekipe. Bijelo-plavi su nastavili pritiskati, dalekometni pokušaj Luke Pavića iz slobodnog udarca dobro je zagrijao dlanove Ivana Osmića na vratima Iskre. I onda jedan od najljepših golova kola, Edi Ljubas uzima loptu na 20 metara od gola, šalje Lelujevu loptu prema vratima Iskre i vara vratara za 0-1. Drugi dio dvoboja otvoren je zgoditkom Imširovića u 48. minuti. Ubacivanje iz auta, prebacivanje na drugu stativu, a tamo spomenuti igrač nogom šalje loptu u mrežu.
Ližnjanci su krenuli po tri boda, pa smo do kraja susreta upisali još dvije prilike. Prvo je kapetan Licardo lijepo odložio za Radovića koji pogađa gredu, da bi zatim pokušaj iz prekida prošao pored gola. Drugi remi Ližnjana i treći remi Iskre za nastavak liderske pozicije, odnosno osmo mjesto tablice. U idućem kolu ekipa Zorana Moravca na svom će terenu igrati derbi protiv Štinjana, dok će igrači Fatosa Hođe otputovati na Dumbrovu kod Potpična. 16. kolo drugog ranga županijskog natjecanja obilježilo je čak 25 pogodaka uz 3 pobjede gostiju te 4 pobjede domaćina. Prvi su na teren istrčali igrači Valdebeka protiv Momjana te Brtonigle Nova Vas protiv Kanfanara. Igrači sa sjevera Istre nisu imali puno problema u Šišanu, a susret su odlučili golovi u drugom dijelu utakmice. I u drugoj utakmici slavili su gosti. Uz 7 golova Kanfanar je stigao do 3 boda. Peroj je pak novu pobjedu upisao protiv Vižinade, završilo je 3:0, a isti rezultat završio je i u Višnjanu, gdje trupe Vjekoslava Dorčića nisu dopustile nikako iznenađenje. Istra i Stara gostovala je u Kašteliru i stradala s 2:0, susret je odlučen u prvih 20 minuta utakmice. S druge strane, Arne Peruški otišli su na uvijek zahtjevno gostovanje u Valbanon, ali ovog puta raspoložen je bio Mihalić, koji je s 2 gola potopio domaćina, dok je jedan dodao Repinac. Konačno, Buzet je nakon prošlotjednog napuštanja terena ovog puta odigrao svih 90 minuta i zasluženo slavio protiv Vukova iz Petrovije s još jednim rezultatom od 3:0. Peroj je u 16 utakmica upisao 12 pobjeda i 2 remija, što mu je donijelo 38 bodova i prvo mjesto na tablici. 6 bodova manje imaju Arne Peruški, dok je Kanfanar treći sa okruglih 30 bodova. Višnjan je upisao 28. bod u prvenstvu, a Kašteliru Labinci su trenutno na 5. poziciji sa 23 boda. Sredinu tablice drže Istra i Stara, Petrovija i Brtonigla Nova Vas sa 21. bodom. Vižinada ima bod manje, a Momjan 2 boda manje od prethodno navedene trojke iz sredine tablice. Valdebek drži 11. poziciju, a Buzet se bodovno podiže i sada ima 14 bodova. Posljednje dvije ekipe su Puris i Valbandon sa 13 bodova. Vučetić je trenutno najbolji strijelac lige sa 20 zgoditaka, a za vratom mu puše Banko iz Višnjana koji ima 16 golova. Ritoša iz Vižinade i Kraljević iz Peroja postigli su 11 zgoditaka, dok je Sandi Križman iz Kanfanara trenutno peti topnik uz okruglih 10 golova. Iduće kolo bit će doista zanimljivo. Lider prvenstva ugostit će igrače Valdebeka ili kako mu tepaju Diva iz predgrađa. Puris u Svetom Petru u Šumi igra važnu utakmicu protiv Momjana, koji se diže u formi, a Buzet na svom gradskom stadionu lovi drugu pobjedu u nizu protiv Vižinade. Vukovi iz Petrovije nadaju se 3 boda protiv posljednje momčadi prvenstva iz Valbanona. Zanimljiv ogled očekuje nas između Arne Peruški i Kašteliru Labinci. Dodamo i da će Brtonigla Nova Vas put Tara kod tamošnje Istre. Pomenimo za kraj i da Višnjan odlazi u Kanfanar kod istoimenog kluba, a ovu je utakmicu najavio trener Vjekoslav Dorčić. U subotu igramo protiv dobre ekipe te očekujem pravu mušku prvenstvenu utakmicu. O protivniku ne treba puno trošiti riječi jer se pogledom na tablicu sve vidi. Radi se o jednoj dobroj ekipi sa puno talentiranih i dobrih igrača. Svjesni smo da nam neće biti lako jer znamo da su nas već pobijedili. Mi se cijeli tjedan pripremamo za njih te ćemo napraviti sve da odigramo što bolju utakmicu. Nadam se da ćemo biti kompletni jer onda možemo odigrati dobru utakmicu. U ekipi nam je dobro raspoloženje, te cijela ekipa diše kao jedan, što nas čini još jačim. Prvenstvo najnižeg ranga županjskog natjecanja skupine Sjever nikad ne razočara brojem golova, a tako je bilo i ovog puta. U prosjeku je na 3 utakmice palo 6 pogodaka. Prvi su na terenu subotu istrčali igrači Novigrada i preko Kapulara i Pasulja stigli do nova 3 boda protiv Galeba. Marušići su također slavili Mijatović 1, Supin 2 i Glavina 1, sve u prvom poluvremenu zaslužni su za pobjedu protiv Grožnjana Oprtalj. Zaključno, jedinu gostujuću pobjedu vidjeli smo u susretu Mojele Babića, a briljirao je Mateo Radin sa 5 pogodaka. Nedodirljiva ekipa Novigrada uz 11 pobjeda iz isto toliko utakmica drži prvo mjesto i sada bježi Babićima na drugoj poziciji sa 8 bodova.
Galeb je treća momčad prvenstva i ima isti broj bodova, ali i utakmicu više od Marušići na četvrtoj poziciji. Livade su skupile 12 bodova, Mojela 4, a posljednji su nogometaši Grožnjana Opertalj sa jednim bodom. Pet golova u prošlom kolu donijela su Mateu Radinu prvu poziciju na ovoj tablici. 4 gola manje zabili su Prpić i Kapular iz Novigrada, dok su po 7 zgoditaka upisali Harbaš, Mijatović, Nesimi i Delić. Trinesto kolo treće županijske nogometne lige skupine Sjever na rasporedu je ovog vikenda. U nedjelju na teren istrčavaju igrači Babići i Marušići, odnosno druge i četvrte ekipe prvenstva, a pobjeda bi goste potpuno približila drugoj poziciji na tablici. U istom terminu od 15.30 nastupaju i Grožnjan Opertalj i Livade. Iako posljednja ekipa prvenstva, Fenjeraša se svakako ne smije otpisivati protiv uvijek neugodne momčadi Livada. Za kraj smo pustili susret u subotu između Mojele i Novigrada, a kako i svoje pozicije ovaj dvoboj vidi trener Novigrada, poslušajmo u nastavku. Naša ekipa spremna je za subotni susret. Miks naših mladih igrača i seniora jako dobro funkcionira, te se nadamo pozitivnom rezultatu. Postavit ćemo se kao i uvijek u sustavu 4-2-3-1, iako smo izraziti favoriti, spremni smo pružiti najbolje od sebe na terenu i pokazati pravo sportsko ponašanje. Nakon svega, nogomet je više od samog rezultata, a ono što je posebno uzbudljivo u cijeloj priči će biti druženje sa našim sportskim prijateljima nakon utakmice. Najniži rang županjskog natjecanja skupine Jug ponudio je 4 dvoboja uz tek jednu pobjedu gostiju. Bilo je to na utakmici Manja Dvorci i Barban, a gosti su uzeli sva 3 boda uz rezultat 1:3. Jedini gol na utakmici Jedinstva omladinac i Cementa zabio je Kozić u 85. minuti susreta i tako gostima nanio prvi ovosezonski poraz. Dva su susreta završila 2:1, bio je to dvoboj Raše i Galižane, te utakmica Poleta i Šišana uz veliki preokret domaćina u režiji Mahmutovića i Honovića. Stanje se na tablici prvenstva nije promijenilo, prvi je i dalje Cement koji upisao prvi poraz u prvenstvu i sada ima 30 bodova. Ipak prvi pratitelj je Raša uz 8 bodova manje, dok su na trećem i četvrtom mjestu dva kluba uz po 21 bod, to su Jedinstvo Mladinac i Polet i Snašići. Sredinu tablice drži Barban sa 19 bodova, Plomin je šesti sa 10 bodova, dok su posljednje 3 ekipe Manja Dvorci sa 9 bodova, te Galižana sa 8 i Šišan sa 6 boda. Miljković ovo kola nije zabio, ali i dalje uvjerljivo drži prvu poziciju na ovoj tablici strijelaca. Prvi pratitelj mu je Dino Benazić iz Jedinstva Omladinac sa 10 golova, a slijede potom Matulja iz Raše sa 8, te Peršić i Mulavdić sa 7 zgoditaka. Vrlo zanimljivo će biti i u idućem kolu. Barban će na svom terenu ugostiti nogometaše Poleta, bit će to susret 5. i 6. ekipe prvenstva, koje su u posljednja 2 kola upisala pobjede. Galižana će pak nakon 2 poraza u nizu do 3. prvenstvene pobjede pokušati stići protiv Plomina. Sedmoplasirani Manja Dvorci odlaze na teško gostovanje protiv lidera Cementa, a kako je najavio posljednji dvoboj iduće kola između Šišana i Raše, igrač domaće momčadi, poslušajmo u nastavku. U nedjelju očekujemo dobru i tvrdu utakmicu, a isto tako usudio bih se reći da ćemo i uzeti sva 3 boda ako svi budemo u utakmici i, naravno, ako svi budemo zdravi. Ušli smo u drugu polusezonu puno ozbiljnije. Što se tiče protivnika, imam puno prijatelja i njihova najjača strana je ulazak s lijevog i desnog krila, gdje smo imali puno problema sa zatvaranjem tih napada. Sve u svemu, čeka nas jako zanimljiva i dobra utakmica. Sezona 2002-2003 ostaće zlatnim slovima upisana u povijest istarskog nogometa. To danas jedini drugoligaški klub u Hrvatskoj koji je stigao nadomak Rabuzinova sunca, Uljanik je ušao u kolektivno sjećanje svih ljubitelja nogometa. No, put do tog finala protiv Hajduka bio je popločan trnjem. Bez obzira što je Hajduk te godine lovio naslov prvaka u prvoj, a Uljanik u drugoj ligi, nitko se nije usudio prognozirati ishod utakmice.
Prva finalna utakmica je odigrana u Puli 21. svibnja 2003. godine, a za domaću su momčadi strčali Čaleta, Kurtović, Dadić, Pauletić, Ostović, Deranja, Šistek, Raković, Lasić, Mikac i Žiković. Zanimljivo je reći da je za utakmicu bilo akreditirano čak 42 novinara, a stadion je bio otvoren 3 sata prije početka utakmice. Na klupi je tada bio Elvis Korija, koji danas tvrdi kako je to zasigurno jedan od najvećih uspjeha u kupu. Ta utakmica, prva finala kupa i pun stadion u Puli. Prije toga šta je sve bilo, to je stvarno jedna priča koja je fenomenalna. Priča koja je stvarana, rekao bi, na jednoj emocionalnoj bazi, priča sa dobrim igračima, sa domaćim dečkima i priča stvarno koja je teško ponovija. Znači, trebali smo igrati sa Rijekom u osmini finala, Rijeka je pod Kranjčarom izgubila, mislim, u Našicama 2-1. I smo mi dočekali Našica umjesto Rijeku, sjećam se na Uljanikovom stadionu po velikoj kiši, gdje smo dobili Našice 9-1. Na kraju izvukli smo Osijeka koji je bio super jak, gdje su oni došli ovdje u Pulu, završi posao, ali bilo je 56-4-0 za nas. I onda polufinale sa Kamen Ingradom koji ima odličnu ekipu, koji su bili treći u prvenstvu te godine, gdje smo mi u 56. minuti u Velikoj vodili 4-0. Znači, mislim, to je skoro nevjerovatno. Drugo ligaš u dve utakmice da 8 golova prvo ligašu, mislim da je to jednostavno ponovljivo. I onda finale kupa s jednim fenomenalnim Hajdukom koji tada ima i Srna, i Bule, i Turković, imali su fenomenalnu ekipu i gdje smo mi bili zašli roviti sa puno već ozlijeđenih igrača, gdje smo poraženi, mislim, 4-0 tamo. Zahvalan sam da sam trenirao takvu fenomenalnu grupu igrača. Mislim da je svima to ostalo u jednom velikom sjećanju. Kad sam ja došao za trenera, što ja sam bio faktički došao kao igrač, rekao bi da je tu Zoran Moravac, koji je bio moj pomoć, napravio oko mog dolaska, i Milorad Resan, oni su bili ti koji su uvjerili da ja to mogu, ljude iz kluba. I tu je bio predsjednik Rosanda i legenda pulskog nogometa Mičula Poldrugovac, pokojni Rade Mitrović, tako da je bilo puno ljudi u klubu koji su bili stvarno veliki entuzijasti, napravili su puno za klub i gdje smo bili poluprofesionalci, a napravili smo veliko, rekao bi, za pulski nogomet i u vidu tog kupa i poslije ulaska u prvu ligu. I zahvalio bi se jako igračima, jer oni su bili ti koji su vjerovali da mi to možemo napraviti. Puno domaćih igrača, puno stvarno i dobrih osoba koji su tu u Puli svaki dan i koje vidim, i stvarno mislim da njima isto to puno znači, kao i svima, i opet posebno i Zoranu Moravcu koji je bio, rekao bi, taj koji puno stvari spojio u toj cijeloj priči. Tako da, zahvala svima. Uzvratna utakmica na Poljudu bila je kruna velikog truda kroz cijelu sezonu. S druge strane, ispred Uljanika su stajala sad već kultna imena hrvatskog nogometa. Dario Srna, Milan Rapajić, Zvonimir Deranja, Petar Krpan samo su neki od igrača koji su istrčali na Poljud. Zanimljivo je istaknuti da je prvi gol na susretu zabio Stipe Pletikosa iz penala i tako nagovijestio pobjedu domaće momčadi, koja je do kraja dvoboja slavila s 4-0. 20.000 navijača za mnoge igrače Uljanika bio prvi doticaj s takvom užarednom atmosferom, no to u konačnici nije umanjilo veličanstveni sportski put pulskog kluba.